Popis onih koji su pozvani pred antikorupcijsko vijeće bio je poduži. Gospođa Kosor je bila voljna doći, trebala je doći danas, ali ima zdravstvenih problema, znači moguće da će doći u nekakvom drugom terminu. Bivši premijer Orešković je u Rusiji ili negdje na putu, poslao mi je tako. Nazvao me bivši predsjednik vlade i sadašnji predsjednik države Milanović, rekao da zbog zaštite institucije predsjednika ne želi doći ovdje. I poziv je ostao otvoren, ali evo to je to, dakle, nikako da se ostvari, dakle, premijeru Plenkoviću da dođe. Tako su jedini koji su se odazvali bili oni koje je Plenković razriješio 2017. godine. Svi redom tada u stranci Most. Politički odnosi nekadašnjih koalicijskih partnera u vladi HDZ-a i Mosta prelili su se i na raspravu pred antikorupcijskim vijećem. Jedna strana optuživala je drugu za gašenje rafinerije u Sisku. Jeste li kolega Petrov onda sa vašim kolegama Dobrovićem i Panenićem razgovarali o zatvaranju rafinerije u Sisku, na kojem ste kasnije plakali? I jeste li bili svjesni u tom trenutku njezinog neumitnog zatvaranja, što se dogodilo? Dok smo mi bili u vladi, vlada nije zatvorila sisačku rafineriju. Nikada, gospodine Zekanović, nikada nije bilo govora u hrvatskoj vladi, govora o zatvaranju sisačke rafinerije. To se dogodilo u vladi koju vi podržavate, što vama očito nije problem. Bivši ministar energetike morao se još jednom opravdavati što je zapravo mislio kad je 2016. godine kazao da je gašenje rafinerije u Sisku neminovno. To je bilo tu na Markovom trgu poslije ove stanke. Ja sam dao odgovor u kontekstu dugogodišnje tranzicije, jer je jasno da kućete sa derivatima nafte ako bude 50 i preko posto električnih automobila. Halo, di ćete? Pre tome ja sam dao odgovor u tom kontekstu. Najvažnije odluke u vezi INA-e ne donosi uprava tvrtke, objasnio je bivši ministar gospodarstva. Uprava donosi neke odluke koje su, da kažemo, okvirno strateške, vrlo široke, nedefinirane, a na one niže razine nije davao prvenstveno, ja ću reći prvenstveno, nije davao pristupa hrvatskim članovima uprave, gdje one nisu mogle, na primjer, znati službeno dobiti podatak o tome po kojoj cijeni INA putem MOL-ovog sustava nabave kupuje naftu. Povod za javna saslušanja pred antikorupcijskim vijećem je uhićenje između ostalog bivšeg ininog direktora Damira Škugora, kojeg USKOK sumnjiči da je oštetio naftnu kompaniju prodajući njezin plin po fiksnoj cijeni, a zatim ga preprodajući po 10 puta većoj. Optužnica protiv skupine koja se sumnjiči da je oštetila INU za 140 milijuna eura još nije podignuta. Nakon uhićenja promijenjena je čitava uprava INE. Mađarski članovi sami su podnijeli ostavke. Hrvatski su smijenjeni. Nikolina Zavišić, Al Jazeera, Zagreb.